prazni grob blažene Djevice Marije. Isus je na križu predao apostolu Ivanu da se brine za njegovu majku Mariju. Majka Božja i apostol Ivan su stanovali nakon Isusova uzašašća u Jeruzalemskoj četvrti Sion, u zgradi uz dvoranu posljednje večere. Bogorodica u pratnji Ivana apostola često je pohađala mjesta Isusove muke. Isus Krist nije uzeo i svoju presvetu majku Mariju odmah sa sobom kod svojega uzašašća u nebo, kao što je to učinio sa svetim Josipom, jer je htio da Marija bude još neko vrijeme kršćanima na utjehu. Ali je u Mariji neprestano gorjela čežnja da se na nebu združi sa svojim sinom. Gospodin je uslišao njezinu molitvu i poslao je anđela da joj navijesti čas blaženog usnuća. Zaželjela je da joj se pripremi grob u Jozefatskoj dolini, gdje su grobovi njezinih roditelja Joakima i Ane i njezina zaručnika Josipa. Prije odlaska u nebo, Gospa je zaželjela vidjeti svoje apostole. Isus je ispunio želju svojoj dragoj majci. Tako su se kod Gospinog smrtnog kreveta skupili svi apostoli osim svetog Tome. Bilo je to u stanu na Sionu. Zamrlo tijelo Majke Božje je preneseno i položeno u pripremljen grob u Jozefatskoj dolini. 47 stepenica dolje vode do Gospinog groba. Desno je kapela grobova svetog Joakima i Ane, a s lijeve je kapela groba svetog Josipa. Mali ulaz u Marijin grob je desno od oltara i prazni grob bez ukrasa. Apostol Toma je stigao 3 dana kasnije i zaželio vidjeti Majku Božju, barem mrtvu u grobu. Tada su otvorili grob, ali u grobu nisu našli Marijino tijelo, nego osjetili miris njezinih haljina i cvijeća. Apostoli su čuli anđeosko pjevanje kako je blažena Djevica Marija uznesena na nebo dušom i tijelom.